Pa dobro večer, Beograde. Ja sam sebi zapravo napravila najljepše Valentinovo. Gdje je drugdje nego tu? Tu gdje me vole, tu gdje me osjećaju i tu gdje mi se raduju unaprijed. Hvala vam što ste došli. Mislim da je ovo jedina dvorana u kojoj još nismo nastupali i svirali sve ove godine. Dakle, bivši dom sindikata, sada MTS, jel? Sa mnom su večeras moji stalni ljudi, moji ljudi, Đorđa Kornelija Palić, Filip Đut, Robert Vrbančić, Ivan Radović i Dobro Kovačić. Odmah na početku da predstavim ovo velikanje. Momci, cure, jeste spremni za malo ljubav? A imamo i jednu lijepu sofu, to ćemo kroz koncert se možete doći ovdje povjeriti kakve probleme imate. Pa ćemo malo popričati. Ja ću prva. We'll be right back.
što je smiješno? Tu sam, tu ostajem.